U tradicionalnoj besjedi mitropolit Dabrobosanski Hrizostom pozdravio je sve koji su prisustvovali prijemu i rekao da su vrata mitropolije Dabrobosanske uvijek otvorena za sve ljude dobre volje. Mitropolit je poželio da u 2018. godini, koja će biti veoma izazovna, vlada mir i dobra volja među ljudima. Stari Rimljani su govorili: dobar početak, pola je posla svršeno. Upravo tako i mi svima vama, sabranim danas i ovdje, želimo dobar početak nove 2018. godine, kao i svim ljudima naše otadžbine i čitavog svijeta. Mitropolit Hrizostom je pozvao na afirmaciju prave i izvorne demokratske vrijednosti društva i države, da bi zemlja i građani bili dostojni poštovanja u svijetu. Čovjek i narod su dobra zbog kojih se sam Bog unizio i postao čovjek, da bi spasio čovjeka i narod. Mir i dobra volja moraju se ostvarivati u konkretnoj državi, među ljudima i narodima. Neka ova godina bude ta u kojoj će se pravdom podići ova zemlja, a narod biti veseo, srećan i zadovoljan. Mitropolit Dabrobosanski je istakao da se sreća i uspjeh mogu ostvariti blagoslovom Božijim, radom i zajedništvom. Podižemo ovu čašu zdravlje svih vas i želimo vam mnogaja i blagaja ljeta. Živjeli! Prijemu u zgradi Mitropolije Dabrobosanske prisustvovali su predsjednik Vlade Republike Srpske Željka Cvijanović, predsjednik Narodne skupštine Republike Srpske Nedeljko Čubrilović, načelnici opština sa područja Istočnog Sarajeva i predstavnici vjerskih zajednica iz Bosne i Hercegovine.